Poštovani gledatelji, tema tjedna Hrvatske televizije, a dakako tema dana, onda je zapravo kvaliteta ekonomskog i investicijskog modela Vlade Republike Hrvatske koju je predstavio gospodin Branko Grčić, ali i upozorenje koje je ovih dana iz Europske komisije stiglo o produbljenju gospodarske krize u Hrvatskoj i u Europi, a temu će komentirati neovisni ekonomist, profesor dr. Ljubo Juršić. Gospodine Juršiću, hvala vam lijepa što ste došli u naš studio. Predlažem da i vi i naši gledatelji pogledate kako je zapravo gospodin Grčić predstavio ovaj investicijski paket. Molim režija. Ova vlada ne govori o nekakvim Potemkinovim selima. Ona govori o vrlo konkretnim projektima koji imaju ime i prezime, koje imaju svoju vrijednost, koji imaju svoju vrijednost i za kojih mi ovdje okupljeni čvrsto stojimo i garantiramo. Sada radimo na onome što naši prethodnici nisu, a to je priprema velikih, zaista velikih projekata. Evo, profesore, projekti, zna ih već cijela hrvatska javnost na pamet. Teški su oko 70 milijardi kuna. Mene zanima točno investicijski paket. Koliko je on realan, vladin investicijski paket? Koliko je ostvariv i koliko je kratkoročno dobar i koristan hrvatski građan? Pa meni bi bilo drago da se ostvari 70 milijardi kuna investicija. To bi nas dovelo na nulu što se tiče gospodarskog rasta, to je jedno. S druge strane, vlada s ovim skreće pažnju sa svog osnovnog cilja ekonomske politike, a to su radna mjesta i dohodak građana. U tih 70 milijardi, ako bi se ostvarilo, postavlja se pitanje koliko bi to bilo radnih mjesta. Primjerice, ako se radi o infrastrukturi, ako se radi o energanama koji apropo nama ne trebaju, nama trebaju proizvodnja finalnih proizvoda, jer naša infrastruktura je dovoljno velika da možemo imati duplo veću proizvodnju i 100.000 radnih mjesta više, a u to se ne ulaže. Tako da ovaj program nije samo bitan po vrijednost, nego je bitan po strukturi. Tako da energane i infrastruktura, mi bi s time morali stati, jer to nedostaje Hrvatskoj sada, nedostaje, nego dostaje finalni proizvodi koji će se voziti tom infrastrukturom i koji će koristiti tu energiju. Dobro, gospodine Juršiću, zbog čega se onda po vašoj procjeni hrvatska vlada ne bavi radnim mjestima, osiguravanjem uvjeta za pokretanje proizvodnje i dohotkom građana? Pa prije svega zato što nije došla pripremljena na vlast. Ona jednostavno nastavlja politiku vlade koja je počela 2002. Tada su krenuli investicijski projekti, tada smo uložili puno infrastrukturi, danas otplaćujemo te iste investicije, ali sa manjeg broja radnih mjesta. Znači, struktura investicija proteklih 10 godina u Hrvatskoj je bila pogrešna. Investirali smo oko 500 milijardi kuna, a imamo 200.000 radnih mjesta manje. Znači, krivo smo ulagali. Sad treba napraviti promjenu te strukture investicija, međutim, vlada očito nije došla pripremljena i nastavlja u istom smjeru i stvara jednu, tako da tako kaže, atmosferu da se nešto radi. Radi priča o milionima investicija, ali nećete i čuti nikada priča o broju radnih mjesta. Bolje je 100 radnih mjesta nego 100 miliona eura investicija. Recite, gospodine Grčiću, premijer Milanović je, rekao bih, neuvjerljivim sindikalnim liderima oštro poručio, ova vlada neće mijenjati smjer. Ako želite, štrajkate, ako ne, mi ćemo raditi. Dakle, optimizam je izgleda jedini gospodarski argument jučer gospodina Grčića, danas na Hrvatskoj televiziji gospodina Vrdoljaka, a svaki dan gospodina Milanovića. Ma da, imamo mi jednu tu isto politiku rezanja. Kad gledamo gospodin ministar financija Slavko Linić, sve ima manje novaca u svojoj kasi i on pokuša pribaviti te novce podizući poreze, smanjujući javnu potrošnju, a de facto s time gura Hrvatsku niz fiskalnu liticu, odnosno fiskalnu provaliju. Prije godinu dana ja sam na to upozorio i vladu i sve dužnosnike da dizanje poreza i smanjivanje javne potrošnje, a pogotovo dizanje energenata, da će prouzročiti dodatni pad hrvatskog gospodarstva za 1% i to sada imamo. 2012. je pad bio 2%. 1% inercija od prethodne vlade koja nije zaustavljena i drugi 1% je zapravo politika sadašnje vlade. Nažalost, mi nemamo sad promjene te politike i kad premijer ili neki potpredsjednik ili predsjednik kaže da će nastaviti u istom smjeru, to znači da smo izgubili 2013. godinu i nažalost, ako ne bude promjene smjera, izgubili smo već sada prvu polovicu 2014. godine. Gospodine Jurčiću, danas sam
prijateljima prošetao ulicama Samobora, svaki drugi obrt, svaki drugi dućan je zatvoren. U Hrvatskoj stotine tisuće malih obrta i poduzetnika nestaje, banke, osiguranja i različiti drugi fondovi trljaju ruke, država im niti hoće, niti što može, dok oni koji nešto proizvode nestaje. Obrti su prva žrtva. Ako režete potrošnju i hrvatska potrošnja javna, pogotovo privatna, pada, onda ti obrtnici i onda i druga proizvodnja nemaju za koga raditi. Zato treba promijeniti smjer politike, treba povećati domaću potrošnju. Povećanje domaće potrošnje za 1% je 2 milijarde. Ne 2 milijarde kuna, a to je 2 milijarde kuna potražnje i za obrtnike i za gospodarstvenike. Neki nas smo čuli od premijera da je naš problem tome što je Italija u stagnaciji. A Italija od nas uzima 10 milijardi kuna, a Hrvati troše 200 milijardi kuna. E sada, ako 1% povećamo potrošnju Hrvata, to je 2 milijarde. Ako 20% povećamo izvoz u Italiju, što je apsolutno nemoguće, to je negdje oko 2 milijarde. Tako da je zapravo rješenje opet doma. Znači... A čekajte, a zašto se onda vlada odlučila samo, i to ono što može najprije, na poreznu presiju, na rezove, na štednju, a ne na razvojnu politiku? Pa prije svega što nema taj sustav, nema pristup, zapravo i ne vidi u čemu je izvor problema, onda ne vidi u čemu je rješenje. Okreću se proračunu, što vodi ministar financija, vjerojatno i korektno, to je njegov posao. To isto kao da u poduzeću radi samo blagajnik. Ne radi proizvodnja, ne radi prodaja, nabava, istraživanje i razvoj. To i svi odjeli postoje u hrvatskoj vladi koji ne rade. Onda imamo takvu situaciju koju imamo, da stalno kažemo da ima sve manje novaca u kasi, da nećemo se više zaduživati, to nije njihova politika zaduživanja, a zaborav je reći da politika svake vlade, pa i ove vlade, treba biti povećanje domaće proizvodnje, povećanje zaposlenosti i stvaranje radnih mjesta. I to je aktivna politika svake vlade, pa bi trebala biti Hrvatske, a ne politika rezanja i štednje. Naravno, ja ne kažem da treba razbacivati novce, ali bez potrošnje nema ni proizvodnje. Recite nešto drugo, gospodine Jurčiću. Je li doista hrvatska sudbina ili ne znam što, prokletstvo, su prethodne dvije HDZ-ove, ja ću reći, korumpirane i promašene vlade, ili ova sadašnja Milanovićeva, kako bih je čovjek nazvao pod navodnicima ili bez navodnica, stečajna vlada, koja godinu i pol dana ideološki, stranački i kumovski kadrovira, a gospodarski luta? Možemo to gledati politički na različite načine, ali ako govorimo o ekonomiji, onda one imaju isti koncept koji je Hrvatska prihvatila 1994. godine, i taj koncept gdje je prepustila sve da će tržište, liberalizacija, stranci, strane investicije i tako dalje riješiti sve, to se pogasalo pogrešno. To je radila i prva vlada, i druga, i treća, i četvrta, i posljednja vlada. Tako da ipak moramo napraviti taj zaokret što se tiče ekonomije, a što se tiče ideologije, i tako smo u Hrvatskoj izgubili osjećaj što je lijevo, što je desno. A nismo izgubili osjećaj što je hrvatsko, što je u tradiciji, što je u identitetu, što je u kulturi, što čini zapravo temelj jedne države. To je malo širi problem. Nažalost, samo na određene datume spominjem se Hrvatska, zapravo mene više brine... Znate li vi kad je, primjerice, mada je to simbolika, dan hrvatske državnosti? Ja ne znam koji je glavni dan u Hrvatu. U Amerikanaca znam da je 4. jul, u Francuza neki drugi i tako dalje. Hrvatska još nije izgradila i prihvatila svoje simbole, što čini biće hrvatske nacije, hrvatske države, jer evropski je se boriti za nacionalne interese, a ne rušiti nacionalne interese radi neki nazovi evropski interesa. Recite mi još nešto. Zašto ni jedna hrvatska vlada do sada, a u nekima ili u jednoj ste i vi sudjelovali, gospodine Jurčiću, da to ne zaboravimo, nije provela korjenitu ni reformu državne i javne uprave, ni regionalizaciju Hrvatske, ni reformu izbornog zakonodavstva da na otvorenim listama dođu novi ljudi, nekompromitirani ljudi, ni mirovinsku, ni socijalno-zdravstvenu, ni novi ekonomski model. Zašto? Pa dijelom sam već odgovorio, zato što je nijedna vlada nije došla spremna na pripremljena za Hrvatsku, a kad dođu na vlast, onda zapravo se suoče s takvim problemima da ne stigne, kad bi htjeli napraviti jednu strategiju, reforma, promjena i tako dalje, zapravo tekući posao i pregazi, onda nakon nekog vremena spašavaju sami sebe ili pokušaju iskoristiti svoju poziciju da pribave neku korisnu uslugu za svoje interesne grupe, svoju stranku i tako dalje. Recite, gospodine Jurčiću, ukoliko sadašnja hrvatska vlada ne želi mijenjati smjer, to smo čuli nekoliko puta u proteklih tjedan dana, mogu li onda sadašnja ovakva vlast sa gospodarskim rezultatima kakve ima i vrlo blijeda oporba i čini mi se potpuno marginalizirani HDZ, Hrvatsku odvesti dublje od stečaja ili mogućeg socijalnog kaosa? Što vi očekujete?
Pa zapravo očekujem to da, što stalno pričam, da ekonomija nema dna, gospodarstvo nema dna. Sadašnja vlada očekuje da smo došli do dna, da će se stvari sami po sebi rješavati. Međutim, u gospodarstvu, u nacionalnoj ekonomiji nema dna. Ljudi uvijek mogu teže živjeti nego što žive. Pitanje je samo socijalne osjetljivosti hrvatskih građana. Ja sam procijenio to negdje oko 400.000 nezaposlenih. Mislim da bi to bila jedna kritična točka kada bi zapravo ljudima došlo do situacije neizdržljivosti, da bi se počeli spontano organizirati i protestirati. Sumnja, nas što više tuku, mi više šutimo. Pa to je teško sada reći jer Hrvatska nema takvog iskustva. Ona se zapravo i nije naučila na svojoj vladi da traži nešto od vlade. Sad je najgora situacija u Hrvatskoj što je građane uzela apatija. Teško će i dobiti se na izbor, teško će dobiti za bilo koju aktivnost i procjenu ako na bilo koji način nekako minimalno mogu preživjeti. Možda nije pristojno, ali ja ću vas pitati. Pa neka gledatelji čuju. Je li očekujete možda do kraja godine da bi pritiskom Evropske unije, Brisela i Vašingtona mogla doći do pozicioniranja i mogućnosti sastavljanja takozvane ekspertne vlade u Hrvatskoj? Pa Hrvatska nije u toliko lošoj situaciji kao što je Italija, kao što je Grčka. Mi smo inače dosta dobro stojimo. Mi smo najmanje zadužena zemlja u Europi. Zapravo imamo dosta velike devizne rezerve, ali sudeći po grčkom scenariju, pa talijanskom scenariju, pa sa nedavno i slovenskom scenariju, vjerojatno će doći do pritiska promjena u hrvatskoj vladi do kraja godine ili najdalje do proljeća iduće godine. Što to znači, iako smo ovih dana gledali istraživanja, pa vidjeli smo bila i pulsa građana, ljudi nisu toliko zainteresirani za izbore, ali sljedeće godine podsjećam vas da su u kasno proljeće izbori za Europski parlament. Računate li na prijevremene izbore ili na poboljšanje situacije u Hrvatskoj? Idemo pozitivno gledati. Pa u Grčkoj je došlo do promjene, u Italiji je došlo do promjene, u Sloveniji dolazi do promjene, pa i u Republici Srpskoj dolazi promjene vlade bez parlamentarnih izbora. Jer je zapravo zaključak, čini mi se, Evrope i međunarodne zajednice da je bolje mijenjati vlast u saboru, u parlamentu nego na ulici. Da se sačuva koliko toliko miri. Ako se nastave negativni trendovi u Hrvatskoj, ja mislim da će do takve situacije doći kod nas. Evo, gospodine Jurčiću, ako budete u prilici ili da ste sad u prilici, predložite, molim vas, koji ekonomski model Hrvatska bi trebala primjenjivati i koje mjere za rješenje ove krize predlažete vi? Evo, imate 2 minute. Za 2 minute je malo, ali ipak je okretanje vlastitoj proizvodnji, što sam malo prije rekao, trebalo bi podići hrvatsku potrošnju za 2%. Koja proizvodnja? Recite, profesor. Pa evo, recimo, sad je u procesu stečaj Gredelja. Mislim da ministar Dončić dosta to dobro radi. Tamo ljudi znaju raditi sa željezom. U Europi treba 3-4 milijarde eura željeznih poslova. Mi to znamo raditi. Znači željezo. Pa tekstil u Evropi ima, tržište evropsko je 500 milijardi eura u tekstilu. Najbogatiji čovjek u Evropi je obogatio se na tekstilu i 2,5 milijuna ljudi... U Hrvatskoj je sav tekstil skoro propao. Da, ali u Evropi radi 2,5 milijuna ljudi u tekstilu. Tako da u postojećim industrijima gdje smo izgubili radna mjesta, ona još uvijek tamo postoje, nego ljudi ne rade, ne trebaju toliko velike investicije, nego treba jedan dodatak kojim će učiniti kvalitetniju tu proizvodnju. A ljudi nose i odjeću i korist kupuju namještaj, i elektro, i metalna industrija, i kemijska industrija. De facto nema druge industrije nego one koje smo imali. Samo osim novca, a novca tu treba najmanje, treba znanja kako to organizirati. Mi imamo susjede Srbe koji su se orijentirali na 5 sektora i ti 5 sektora su prošle godine povećali proizvodnju 2,5%, odnosno izvoz 2,5 milijarde. Mi se možemo skoncentrirati na 7-8 sektora, plus imamo turizam, građevinu i trgovinu koja ide sama po sebi. I moja je priča od uvijek da mi za 2 godine možemo postati najbrže rastuća zemlja u Europi. Zbog resursa koje imamo i zbog iskustva koje naši ljudi imaju i zbog infrastrukture i radnih mjesta koje su u prošlosti izgrađeni. Da, vrlo zanimljivo. Je li vi vidite da postoji pamet, da postoji znanje koje se koristi u ovom trenutku za boljitak koji predlažete? U Hrvatskoj postoji znanje, ono je raštrkano, nije organizirano, znači postoji znanje u ljudima, ne postoji znanje u institucijama, čak i potrebne institucije ne postoje i zapravo između ovog znanja što naši ljudi imaju između infrastrukture i kapaciteta koje već postoje, ne postoje državne institucije, zavode, agencije koje bi to znanje, tu infrastrukturu, te kapacitete spojile sa tržištem koji postoji ovdje nama u Europi. Kao što sam rekao, u tekstilu postoji 500 milijardi eura tržište u Europi, u drvetu je još veće, u metalu je 5 puta veće, a mi ta sva znanja imamo, samo što nisu organizirane. Pa čekajte, kako to da nijedna vlada nije trebala one koji znaju? To je doista hrvatski paradoks. Zato što smo prihvatili jednu politiku da će to sve riješiti takozvana nevidljiva ruka, da ne trebamo ništa raditi. Čak jedno vrijeme rečeno je bilo da ne trebamo proizvoditi. Što je to, tržište?
Da je to tržište. Pa rečite mi samo zašto hrvatski socijaldemokrati ili sebe tako zovu provode najcrnji neoliberalizam u Hrvatskoj? Pa po liniji manjeg otpora zapravo i postavlja se pitanje koliko tu uopće ima socijaldemokracija. Mislim da nema zapravo socijaldemokracije. Kada gledamo, u Hrvatskoj ima 200.000 blokiranih računa, s jedne strane kod građana, a s druge strane štednja raste 20 milijardi kuna. To je očito da nema raspodjele, ravnomjerne raspodjele nacionalnog dohotka, a to je prvi dokaz da socijaldemokracija, socijalna pravda i ravnomjerna raspodjela nacionalnog dohotka ne funkcionira u Hrvatskoj. To je jedan od izvora naše krize. Hoćete li i vi u zadnjoj rečenici biti optimist kao i svi ministri i premijer hrvatske vlade? Pa mene taj optimizam drži ne zbog politike, nego zbog ovih resursa ljudi, iskustva, znanja, kulture hrvatskih građana. Mi smo jedan od najboljih naroda na zemaljskoj kugli, a nažalost do sad nismo imali sreće niti sa intelektualnom, niti sa političkom elitom. Evo, hvala vam lijepa, gospodine Jurčiću. Dok, poštovani gledatelji, pravoslavnim vjernicima u Hrvatskoj čestitam najveći kršćanski blagdan Uskrs. Pozivam vas da ostanete uz program Hrvatske televizije. Gospodine Jurčiću, hvala vam na razgovoru. Hvala vama.